Pa ti se čini da nam je predugačka ova špica naša? Koja špica naša? Ova koju imamo. Ovo na početku? Da. Ne znam, sve jedno mi je koliko traje, nek traje. Ako je tebi sve jedno, onda i meni. Dobro mi je ona muzikica, ona. Koja? Okej. Lijep vam pozdrav, dragi gledatelji. Dobrodošli u zakucavanje broj 33, a eto, ovaj put se želimo zahvaliti košarkaškom klubu Cibona. Naravno, Igore, želimo se zahvaliti zašto? Zato jer je ovu našu 33. emisiju Cibona obilježila time što je kod Spartaka izgubila s 33 razlike. Hvala na tome i vodstvo kluba iz Savske želimo podsjetiti da je sljedeći tjedan zakucavanje 34. Kuži. Prošlog tjedna Šole protiv Cibone poveo s 29 razlike nakon 3/4 igre. I baš kad ste pomislili da ne može gore, ovog je tjedna Spartak u Sankt Peterburgu već na poluvremenu imao 28 koševa prednosti. Do kraja je Jure Zdovc ipak imao milosti, pa je Spartak u drugih 20 minuta stvorio još samo 5 koševa prednosti za konačnih 93-60. Taj je rezultat svojim 15. košem postavio Vasilij Zavorujev, koji je do ove utakmice igrao ukupno 20 minuta i postigao tek 3 poena. Osim igrača s kraja klupe, Cibonu je u Sankt Peterburgu mučila obrana, pogotovo u igri 2-2. Zicer po zicer sve je realizirao Vladimir Dragičević, bivši igrač budućnosti, koji je prikupio 11 poena i 5 skokova za 20 minuta na terenu. Sve mu je skupa omogućio Patrik Beverly, koji je podijelio 4 asistencije, a pred kraj susreta, kad je sve već bilo riješeno, prošla je i trica od table najmlađeg člana Spartaka, 20-godišnjeg Evgenija Fidija. Spartak je s omjerom 5-0 siguran i u drugoj fazi i na prvom mjestu skupine G, a Cibona je istovremeno zakucana za dno s 22 uzastopna europska poraza i omjerom 0-5 ove sezone. Ali između ruskog i hrvatskog kluba, u sredini skupine vodi se prava borba za drugo mjesto. Činilo se da je Ulm zacementirao svoj prolazak nakon što je Alan Ray sekundu prije kraja iznudio prekršaj i zabio oba bacanja za vodstvo Njemaca 69-68. No Jean-Manuel Sousa savršeno je skicirao akciju Šolea i prepustio Rudiju Džombiju da donese pobjedu Francuzima. Njemci nisu htjeli preuzimati nakon što je Džombi pobjegao svom čuvaru, a ta će ih odluka možda stajati druge faze drugog po snazi europskog natjecanja. Naime, Šole sad ima 3, a Ulm 2 pobjede. Za prolazak Njemci u posljednjem kolu trebaju pobijediti u Zagrebu, a Šole istovremeno ne smije slaviti kod kuće protiv Spartaka. Svi ostali ishodi u drugu fazu guraju Šole. Na trenutke, ali samo na trenutke, djelovalo je da Cedevita može ozbiljnije zaprijetiti prvaku Europe. Dobro je otvorila susret, dobro je i završila prvo poluvrijeme. No to nije bilo dovoljno za momčad Olimpijakosa, koja je nakon odmora ubacila u višu brzinu, zaigrala agresivnije, pretrčala i nadigrala Cedevitu te slavila 84-62. Aleksandar Petrović nije na raspolaganju imao Marka Tomasa, koji se ponovo ozlijedio i pitanje je kad će opet biti u sastavu. Svjestan da je pobjeda protiv prvaka Europe sve samo ne realnost, Petrović nije previše trošio pojedine igrače. Jasno je bilo da igra pada kad na parketu nema Ilijevskog. Promašili su igrači Cedevite i previše otvorenih šuteva. Doduše nisu puno precizni izvan linije 6.75 bili ni gosti, ali unatoč svemu slavili su s 22 razlike i tako nastavili pobjednički niz. U ovom trenutku ne djeluju kao momčad koja je sposobna obraniti naslov, ali zar ih je itko prošle sezone vidio na krovu Europe? Utakmicu po utakmicu, da ne gledamo, da ne izgorimo na kraju. Prvak Europe osigurao plasman u top 16, a Cedeviti je preostala još utakmica u Vitoriji, kojom će se oprostiti od prve sezone u Euroligi. Da bi i sljedeće sezone bila članica elitnog natjecanja, morat će u serijama početi pobjeđivati u regionalnoj ligi.
Svi nedostaci moraju se pod hitno ukloniti, jer inače će prve dvije pozicije u regionalnom društvu biti sve dalje. Ja vidim napredak, ja vidim pozitivnost i ne plašim se da će to doći sve na svoje mjesto. Nakon što sljedećeg tjedna odradi posljednje kolo Eurolige, CDVita će krenuti u ritam jedne utakmice tjedna. Za većinu igrača bit će to neuobičajeni ritam. Ja se nadam u biti da ćemo mi biti još gladniji nego što smo sada. Znači da kad dođe jedna utakmica nedeljno, da ćemo jedva čekati da izađemo na teren i da pojedemo protivnika. A da bi, kako Ilijevski kaže, pojeli protivnike, morat će puno toga promijeniti u igri. Morat će više trčati i igrati znatno agresivnije nego protiv Olimpijakosa, protiv kojeg su napravili tek 13 osobnih. Definitivno moramo da promijenimo u našim glavama neke stvari i definitivno da svak ponosobno u biti radi na tome na čemu misli da je u minusu, jel da? Na tom su tragu nakon utakmice bila i razmišljanja Ace Petrovića. Dvoboj protiv Olimpijakosa dao je o pojedinim igračima pravu sliku. Mi se sad nalazimo do Božića i Nove godine na putu da moramo određene utakmice, imamo još 4 utakmice u regionalnoj ligi, te utakmice moramo dobijati unatoč svim tim problemima, međutim postoji onaj drugi dio, a to je da određene stvari koje ne funkcioniraju moramo mijenjati, što god to znači. Nije bilo teško shvatiti na što je Petrović mislio. I slučajnom prolazniku bilo je jasno da igra CDVite pada kad je na parketu Green. CDVite je zapravo na samo jednom razigravaču, a za ozbiljne domete u nastavku sezone to neće biti dovoljno. Mislim da smo nakon nove utakmice, ne govorim samo ja, nego svi mi koji radimo u klubu, puno pametniji. I da ćemo u sljedećem periodu shodno tome reagirati. Vjerojatno će brzo reagirati, jer za CDVitu kreće nova borba, ona za pozicije koje i sljedeće sezone osiguravaju Euroligu. Svaka pobjeda u ovako zgusnutom rasporedu na vrhu može biti ovoga ključna. Tako polako završava još jedna euroligaška priča u kojoj je sporednu ulogu imao i jedan hrvatski predstavnik. Glavne ni ne očekujemo jer znamo da smo daleko od njih, ali i sporedne su bolje od činjenice da uopće nismo u toj priči. Košarkašice su u Euroligi došle do polovine natjecanja po skupinama. Šesto je kolo odvelo Novi Zagreb u Salamanku kod nekadašnjih prvakinja Europe. Prošlotjedna pobjeda protiv Mondevila dala je nadu da bi se moglo ući u borbu za plasman u sljedeći krug natjecanja. No za to je trebalo pobijediti kod Avenide. Iako su još jednom pokazale da nisu zalutale u najjače žensko klupsko natjecanje, košarkašice iz Trnskog ipak nisu mogle do nove pobjede. Španjolski je sastav slavio 87-77. Plan je bio što bolje otvoriti susret, jer su u Trnskom vjerovali da bi upravo otvaranje moglo usmjeriti daljnji tijek utakmice. I uspjele su igračice Vladimira Ivankovića u svojem početnom naumu. Nakon prvih 10 minuta vodile su 7 razlike, ali već do kraja druge dionice, košarkašice iz Salamanke vratile su vodstvo na svoju stranu i do kraja sigurno držale prednost. S 19 poena i 12 skokova, Latoya Williams odigrala je najbolju euroligašku utakmicu. Mandiri Mitchell ubacile su po 17, dok je Vrdoljak dodala 14 poena. Zanimljivo je bilo u dvoboju do ovog kola dviju neporaženih ekipa skupine C. Jekaterinburg je na kraju slavio kod Galatasaraja, iako su domaće košarkašice imale šut za pobjedu. Do pobjede je došao i Mondevil. Jekaterinburg je sad usamljen na vrhu. Iako Novi Zagreb ima samo jednu pobjedu, pogled na ljestvicu pokazuje da u idućih 6 kola još uvijek ima priliku biti među 5 ekipa koje će nastaviti natjecanje. Pa umoraš ti. Uz dužno poštovanje prema zadarskom Tornadu. Tornadu. Uz dužno poštovanje i prema šibenskim Funcutima. Funcutima. I prema svim ostalim navijačkim skupinama, ali ovo što se dogodilo u Sinju i tu proslavu 30. obljetnice sinjskih maligana, to nismo smjeli propustiti. Maligana. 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 Dobro, šta? Purgeru ja. Blitvrgu. Vjerojatno ću biti malo i subjektivan, ali ću reći da je to navijačka skupina kad je u pitanju košarka, možda i uz, a
ajmo reći Tornado, najbolja u Hrvatskoj. Vede Alkar, ja sam ragbijaš kao prvo, znači tu sam u ragbiju se odgojen, tako da mi je ragbi na prvom mjestu. A onda je Alkar, ja sam tu počeo navijat, znači to su prvi moj korac. Kad su bile kvalifikacije 2003. godine, tada sam počeo odati na utakmice, kod dite malo, znači to mi se uvuklo pod kožu i otac sam naži na svakoj utakmici. Doma, a u gostima šta bude? Maligani su jedna navijačka skupina koja je stasala uz košarkaški klub Alkar. Imamo permanentno praćenje Alkara od strane Maligana već 30 godina i ovo je večeras vrhunac njihove proslave. Je Sinski Maligan, navijačka skupina Sinski Maligan, osnovan su, pa nije baš točan taj datum 10.4. ali je ostao kao upamćen. Jer zadnjih par godina nisu nikako mogli se odlučiti kad će biti rođendan Maligana, pa eto uzeti rođendan Cmikli, osnivača Maligana. Nema nikakvih političkih konotacija, to je čisto rođendan osnivača Maligana. A tu je zapravo došlo do nesporazuma, pošto 10.4. ove godine trebalo se slaviti 30 godina, međutim, nemam pojma iz kojeg razloga nije organizirana nikakva proslava, pa je sad samo odgođena za kraj sezone. Nismo bili, nama je rođendan 10. travnja, ne danas, tako da ga danas slavimo, nismo bili u mogućnosti prije. Pa evo sad se dogodila ta mogućnost, tako da možemo proslaviti 30. obljetnicu od našeg osnutka. Cmikle je taj najpoznatiji zapravo i osnivač Maligana, do kojega mi, premda nije toliko aktivan navijački, do kojega mi mlađi držimo i dan danas i normalno uvijek nam je drago pokupiti njegov savjet i recimo zadnje što je on savjetova, Maligana su čak i u bivšoj državi normalno, ako sve ne mogu reći da su bili poznati po neredima, ali uvijek su ono znali obranca, međutim Smiklin savjet je nama bio pogotovo da mi budemo ono što jesmo normalno, da nemamo više nikakvih incidenata, tušnjava i ne znam već svega, da je jednostavno to prošlo vrijeme i da budemo kažen ono što jesmo. Je, prije 3 godine osnovana je zagrebačka sekcija Maligana iz prostog razloga što smo skužili da je nas neki tu uvijek 40-50 koji smo redovne na utakmicama Alkara i eto, nekako došlo do neke potrebe da se oformiramo u nekakvu udrugu, podružnicu, naravno radi lakšeg dobijanja sredstava i svega ostaloga i eto, djelujemo jako dobro, mogao bi čak reći, kažem, ima doslovno svega od bivših igrača Alkara i od, ne znam, Maligana koji su odali prije 10 godina na utakmice, doktora, inženjera i ne znam već čega sve. Mene općenito, ja sam sportaš i sam, tako da mi svaki klub u Cetinskoj krajini znači dosta. Znači, volim navijat, volim se baviti sportom, tako da mi je gušt, znači baš mi je gušt otići na svaku utakmicu što mogu popratiti. Znači, kad nema svoju utakmicu, otiđem na Junaka, pratim košaku, pratim nogomet, znači sve što mogu pratim. A ja bih čak rekao da Maligani gradu Sinju znači, dobro, ne baš u tolikoj mjeri koliko Alka i Gospa, su definitivno Maligani kroz ovih 30 godina postale ono po čemu je sin prepoznati. Maligani, pa jednostavno u Sinju ne možeš biti Sinjan ako nisu Maligani, znači čak i oni koji nisu toliko redovno na utakmicama, uvijek će s ponosom da su Maligani i isto tako živciraju se, veselije se i plaću rade Alkara normalno. Bilo je u povijesti nekih malih trzavica u samim ambicijama koje se nisu podudarale između Maligana i uprave kluba, što je i normalno i mi želimo da oni imaju ambicije koje su veće od naše realnosti. Pa normalno da je bilo trzavica, mislim da mi da smo mi posebno posljednjih par godina da smo definitivno sazreli kao navijačka skupina, znači pristali smo biti samo oni koji bodre bez trunke kritike. Pa jednostavno mi smo zamjerali smo uprave to neko neforsiranje domaćih igrača, pogotovo sad kad je došlo ovo pravilo zaštićeno malog igrača. Po mene poprilično slab rad omladinske škole koja nije izbacila igrača još od Josipa Blajića, on je 87. godište. Ne znam, nekako čini mi se da, mislim, odnos na relaciji navijače uprava je poprilično dobar, premda kažem, postoje neke trzavce na koje očito uprava nije navikla da su normalne.
Pa sigurno najpoznatija anegdota Maligana je ta iz Kraljevice, znači prvo organizirano gostovanje u povijesti Maligana. Legenda kaže da su naravno zbog viška Maligana u krve pojedini članovi su bili pretvoreni. Međutim, ostatak koji je bio na slobodi je razoruža doslovno policijsku postaju i onda je bila zamjena po načelu, evo tebe pendrek, ja Maliga vanka, evo tebe ključi, drugi Maliga vanka. Pa mi smo na Milorada Bivića Mosora jako ponosni. Mislim da smo čak po tome smo u rangu sa Splitom definitivno. Mosor je dugi niz godina dolazio u Sinj još dok je bio juniorski igrač Jugoplastike, pa zatim ko sudac, delegat i pogotovo na kraju ko novinar i napisao o Olkaru i Maliganima definitivno najljepše sportske priče. Uvijek je bio drag gost i eto ko što je on sam rekao, jednostavno ono, Sinj je njemu u srcu i tako je naravno, ostaće dok je Boga i čovka. Maligan su zapravo nastali tako što je postojala jedna skupina ljudi koji su redovno bili na utakmicama Junaka i Alkara, ali koja nije djelovala kao navijačka skupina. I oni su bili poznati po tome što su na malonogometnim turnirima po Sinju, dok je bilo normalno ko šta i sad nositi vodu za osvježice, oni su nosili domejanu vina. I onda po tome su dobili ime Maligane i od to su počeli djelovati i tu je to priča koja traje do danas. Kako je sada, obilazimo mi i druge dvorane i gostovanja u Hrvatskoj, mislim da je košarkaška atmosfera koju Maligan i ostali navijači naši stvore u Sinju nešto što je nasušno potrebno i mladim igračima i sucima ako hoćete i trenerima i svima. Apsolutno svi igrači ili trenere koji su bili u Sinju rekli su jednu osnovnu razliku između sinjskih Maligana i svih ostalih navijačkih skupina poput Tornada, Funzuta. Znači posebnost Sinja, ja mislim u svjetskim okvirima je taj što nakon utakmice bez obzira Alkar izgubio ili dobio plješće se protivničkim igračima, ma kako se god zvali. Mislim da su po tome posebno, znači tijekom cijele utakmice to su normalno vruća atmosfera, padaju uvrede i ne znam šta sve ne, ali za utakmice je pljesak, druženje, piće i ono, pokazivamo se ko pravi domaćin. U A1 ligi košarkaši su završili prvi dio sezone, odradili su 9 kola i otišli na jednomjesečnu prvenstvenu stanku. Za to vrijeme će se boriti za plasman na završni turnir Kupa Krešimira Ćosić, neki s većim, neki s manjim ambicijama. U 9. kolu u derbiju koji je odigran u Šibeniku, Đoli je svladao Zagreb, riješivši pitanje pobjednika u trećoj četvrtini, koji je dobio sa 16 razlike te ubacio momčadi iz Trnskog 35 poena. Križevci su košem Ivana Grgata u posljednjoj sekundi produžetka svladali Brođan. Alkar je pred 1000 gledatelja bio uspješniji od Dubrovnika, Zabok je svladao Dardu, a Kvarner je slavio na gostovanju kod Osječkog Sokola. Tom i pobjedom Kvarner ostao sam na vrhu, s pobjedom više od Zagreba i dvije više od Đoli. Učinak iznad 50% još ima i Alkar. U novoj će se godini plasmanu u Ligu za prvaka nadati i Zabok, Darda, Đuro Đaković te Križevci. Sve više zaostaju Osječki Sokol i Dubrovnik. Košarkašice su igrale 8. kolo. Rekordnu pobjedu u sezoni ostvario je Novi Zagreb, sladavši Ragusu 66 razlike. Tek nešto manje uvjerljiv bio je Gospić protiv Agrama. Lagano su do pobjeda došli i Đoli, Medvešćak, Trešnjevka te Split. Na vrhu su i dalje s maksimalnim učinkom Novi Zagreb i Đoli. Gospić ima jedan poraz, Medvešćak je na umjeru 6-2, a Trešnjevka i Zadar su upisali po 4 pobjede i isto toliko poraza. Studenac je ostvario jednu, a Agram je jedini bez pobjede. U 9. na skolu očekuje derbi u Šibeniku, gdje dolaze aktualne prvake. Četvrtoplasirani Medvešćak gostuje kod Ragusa, a vodeći Novi Zagreb igraće protiv Agrama. Kolo zaključuju u nedjelju Zadar i Trešnjevka.
Nastavljaju se dobre igre Splićana pred domaćom publikom. Oko 1000 gledatelja došlo je na Gripe vidjeti koliko žuti mogu protiv kluba koji je posljednje dvije sezone igrao završni turnir regionalne lige. Budućnost je i u Splitu igrala brzo i agresivno, a u takvoj se igri istaknuo Aleksa Popović s 14 poena i 7 skokova. Međutim, gosti iz Podgorice stalno su gledali u leđa svom domaćinu. Nikola Vujčić podsjetio na svoje najbolje dane s 20 poena i samo jednim promašajem iz igre. A najbolju utakmicu u žutom dresu odigrao je Filip Krušlin. Bivši član Cibone zabio je 15 poena, uključujući i važnu tricu kojom je Split pobjegao na 5 razlike u posljednjoj minuti susreta. Završilo je sa 71-69, a domaći trener Mladen Erjavec ne dvoji da je ova pobjeda na razini prva dva ovosezonska slavlja Splita na Gripama. Čak mislim da je to u rangu pobjede nad CDVitom i nad Crnom zvezdom, jer budućnost igra sjajno kolektivno. Svih 40 minuta i vidjeli ste da imali smo priliku, međutim to je jedna karakterna ekipa i nisu se predavali do zadnje sekunde. S druge strane, Dejana Radonjića mučio je statistički podatak da je budućnost imala samo dvije asistencije u cijelom susretu. Ako ste sagledali našu statistiku od početka, nije bilo baš dvije, ali nije bilo ni previše do sad, tako da normalno ne mogu da budem zadovoljan što je to tako, bez ikakve dileme, ali dešavalo se da nismo u tom segmentu bili ranije na adekvatnom nivou, tako da je ovo večeras bilo stvarno loše. I u ovom su kolu naši klubovi ostvarili dvije pobjede i dva poraza. Zadar je u gostima kod Radničkog primio 92 poena, što znači da je u Kragujevcu doživio 8. poraz ove sezone. MZT-u je pripao dvoboj Novaka, a u nedjelju Široki nije uspio iznenaditi momčad Crvene zvezde Beograd Dive. CDVita je opušteno stigla do 19 razlike protiv Krke, a Cibona u Ljubljani prosula dvoznamenkastu prednost iz treće četvrtine. Nevjerojatan je rezultat derbija kola. Partizan je i Gokeji zabio samo 50 poena, a za pobjednike je Siniša Štenberger zabio 7 poena. I Gokeja se tom pobjedom izdvojila na vrhu ljestvice. Partizan drži drugo mjesto koje također vodi u Euroligu iduće sezone. Ali sad su Crvena zvezda Beograd Diva i CDVita na samo pobjedi za ostatka. Budućnost, Radnički i MZT imaju pozitivan omjer. U društvu slovenskih klubova s po 5 pobjeda je i Split, dok su Široki i Cibona ostvarili po 4 pobjede. Zadar i Solnok još su uvijek na posljednja dva mjesta ljestvice. Upravo će oni međusobno igrati u subotu kad igraju i Krka i Gokea, Radnički i Split te Budućnost i Zvezda. Reprizu hrvatskog finala pogledajte u Draženovu domu u nedjelju od 17 sati, a kolo će zaključiti Partizan i MZT, te Široki i Olimpija. Završilo je još jedno zakucavanje 33. od kako smo krenuli u siječnju 2012. godine. Hvala vam što ste i večeras bili s nama i hvala vam na pozornosti općenito, jel? I pozdrav svim hrvatskim košarkašima, ma gdje bili. Sviđa se toga.